randevu. Tih stepenica starih, što sa ulice moga grada vode prema jevrejskom groblju i dalje do njene kuće, još se sjećam. Tu smo se rastali, a bio je tu naš prvi randevu. Te stepenice od betona, niz koje je silazila 100 puta, a samo jednom je ona došla tu, na randevu, došla je ljuta, pitao sam je zašto se ljuti, počela je kako je varam, kako joj probleme stvaram, i da ništa posebno nema reći, a to što sam zatajio ranije veze, da preko toga ne može preći. I onda je počela plače, malo pa jače, pa sve jače i jače. Nemoj da plačeš, molio sam nju. Zato zaista razloga nema. Počinje kiša, oluja se sprema. Ne možemo više stajati tu. Ipak, ako mi ne vjeruješ nikako, i ako tebe ne mogu ubijediti, stvari se kod nas ne mogu srediti, rastajemo se. Najbolje je tako. Tih stepenica starih, što sa ulice moga grada, vode do jevrejskog groblja i dalje do njene kuće, još se sjećam. Tu smo se rastali, a bio je tu naš prvi randevu. Sarajevo, april 1969. godine. Godina slijetanja na mjesec. Pozdrav.